usliši nas. Za uspjeh u radu, pomoć u nevolji, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za dobro zdravlje, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za mir u duši i u tijelu, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za sve nam dragi pokojni, molimo te. Gospodine, usliši nas. Nek svak kaže sad svoju molitvu. U Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Čovjeka svojom mukom uništio naše grijehe, uskrsnućem od mrtvih dao nam pristup u vječni život, a uzrušavašem kao Otcu otvorio nam rajska vrata, stoga s mnoštvom anđela i svetih tebi pjevamo pohvalnu pjesmu.